A mi se vraćamo temi inflacije koju svakako danas pratimo s tim da cijene energenata izgleda opet padaju. Meni se pridružio u studiju ekonomist i prodajni savjetnik gospodin Emil Pavić. Dobar dan, dobrodošli. Hvala na pozivu, dobar dan. Evo, gospodine Pavić, dakle, kako kaže moja kolegica s terena Nataša Vidaković, očekuje se daljnje smanjenje goriva i energenata, međutim, to se ne reflektira toliko na inflaciju, posebno na prehrambene proizvode. Oni su puno skuplji od ovih 10,6%. Jesu, i baš smo to i komentirali. Sve ono što ulazi u formiranje cijene prehrambenih artikala, dakle zapravo sve cijene koje mi sada gledamo su posljedica radnji koje su bile prije, ne znam, 3 ili 6 mjeseci. Ako se sjetimo koliko su energenti koštali prije godinu dana, vidit ćemo zapravo da ti ulazni troškovi su bili jako visoki, enormno visoki. I firme koje proizvode, znači sve tvrtke koje isporučuju gotove proizvode, oni su to morali ukalkulirati u svoje cijene. Kasnije, naravno, imamo i cijeli lanac koji ide iza dobavljača, a to su trgovci koji također to rade, jer ekonomija vam nije ništa drugo nego očekivanje. Znači, svi smo mi zapravo i tada u tom trenutku i prema onome što smo gledali, očekivali da će cijene energenata biti puno veće nego što su danas i hvala Bogu da nisu toliko visoke, jer bi nam standard bio ozbiljno ugrožen. Dakle, sad gledamo one stvari koje su se događale prije 3 do 6 mjeseci i sad sve ono što će biti u budućnosti će svakako značajno doprinijeti tome da se inflacija polako počinje hladiti. Kad će se to dogoditi, mi to ne možemo sa sigurnošću predvidjeti. Prema onim scenarijima koje sam uspio pročitati i slušajući eminentne naše analitičare, nekako predviđanje je da će ove godine naša projektirana inflacija biti oko 6,5%, a da bi sljedeće godine trebala pasti na nekakve 2,5%, ali to je i neka europska projekcija, tako da ćemo vidjeti. Rekli bismo živi bili pa vidjeli. Da. Nadajmo se da će biti tako. Da, da, ali hrana nije tih 10,2-36%. Hrana je nevjerojatno poskupila i do 50 i 100 i 150% ovisi o namirnicama. Da. I jasno je da ako se i energenti vrate, recimo hipotetski na staro, da jedino što može zaustaviti taj rast hrane je što? Smanjena potrošnja? Tako je, smanjena potražnja. Novac koji uzrokuje inflaciju, znači rast cijena, ono što mi nominalno vidimo, nije ništa drugo nego roba. Znači, roba koju smo mi svi zajedno potpisali da je zamjenjiva za bilo koju drugu robu. I sad kad imate puno te robe, a je trenutno ima jako puno, novca ima jako puno, likvidnost nikad nije bila veća, naravno da imate veću potražnju, veći pritisak na rast cijena. Dok se god može povećati cijena, a da kupac pristane na tu cijenu, cijene će se povećavati. Dakle, ako vama bude rasla plaća, ja se nadam da hoće i naravno svima, vi ćete imati višak likvidnosti koji ćete opet potrošiti i to će biti i proizvođač i trgovcu signal. S obzirom na veće cijene, je li to doista višak? Ne, ili pa je to naravno održavanje tog standarda koji si recimo imao prije godinu ili dvije? Naravno da da, naravno da da. To je da, održavanje. Ali ga održavaš. Da, ali ga održavaš. Ne rastemo, to hoćemo da reći. Nažalost ne rastemo. Mi sad u ovoj situaciji moramo vidjeti koliko će nam se relativni standard smanjiti. Mi se svi nadamo da se on neće dalje smanjivati. On se stvarno smanjio. Vi kad pogledate, ljudi doista i prije su pazili što troše, sad paze još više. Ali ponavljam, svaki potrošač ima alat u svojim rukama, a ima taj novac koji može zamijeniti gdje god želi. I ako on više ne pristane na rast cijena, on je zapravo pokazao cijelom tom lancu to je to, ja više ne mogu trošiti, za mene je to ta stvar ili proizvod ili usluga jednostavno preskupa. I to vam je to. Znači, ovaj val traženja viših plaća, prijeti se štrajkom i sami pratite, i ukoliko dođe do toga, potrošnja se zadržava i cijene će biti i dalje visoke. Da, naša inflacija u Hrvatskoj je veća nego europska. Ona je preko 10%. Zadnja je, koja je bila izvještena je 10,5%. U Europskoj uniji je, mislim, 6,5 do 7%. To je ta razlika. Da, svakako je tako. Tu nitko nije nevin u tome svemu. Razumijete? Kad su proizvođači podignuli cijene, podigli su ih i trgovci i oni su išli ispipavati tržište i vidjeti, ok, potrošači pristaju na rast cijena, mi ćemo i dalje prodavati po tim uvjetima. Međutim, ono što se sada događa je to da energenti stvarno nisu podivljali, da ulazni troškovi nisu rasli, ali su rasle neke druge stvari. Recimo, rasle su plaće zaposlenika. I kada imate pritisak na rast plaća zaposlenika, netko u tom lancu te plaće mora platiti. Naročito u trgovini, jel tako? Jel nedostaje ljudi. Vi odite u prodajne lance i vidjet ćete ko radi manipulativne poslove. Rade ljudi koji nisu iz Hrvatske, jel tako? I sve više. Sve više. Što znači da naši ljudi ne pristaju na te uvjete rada, odnosno i njima bi se trebale plaće povećati. A taj trošak netko mora podnijeti, a to je uglavnom kupac. Dakle, zadnji u tome lancu.
O tome se radi. Tema je jako kompleksna. Naravno da ljudima pada standard, ali nije rješenje neselektivno, veliko, visoko povećanje plaća. Mislim, znam da će se možda mnogi se neće sa time složiti, ali ja moram reći ono što ja osjećam i što ja mislim. Jer kada imate veliku likvidnost, kada imate veliku potražnju, kada vršite pritisak na trgovinu i kada pristajete na visoke cijene, recimo evo ja pratim konstantno cijene prehrambenih proizvoda, onih proizvoda koji su meni važni, i ja na neke stvari više neću pristajati, ali to je moja osobna odluka. Na primjer, ne morate imenovati proizvođača, pa ali razne, šta, neki keksi ili nešto. Tako je, kava i sve ove svakodnevne stvari. Toaletni papir, recimo, koji je strašno poskupio, ako ste primijetili. Sredstva za ko vam je alternativa? A gledajte, koja ne neka, kažem. Za neke stvari nema alternative. Točno, za neke stvari nema alternative, ali to je bolno. Jer inflacija nije ništa drugo nego porez. Razumijete, prikriveni porez koji osiromašuje apsolutno sve, a najviše stradavaju oni koji imaju najniže dohotke. Jer oni su, nažalost, ti koji cijeli svoj dohodak troše, jer postoje isto tako jedan dio ljudi koji ima nekakav višak sredstava i ima štednju. Uostalom, to pokazuje štednju bankama koja je vrlo visoka. I sad, uzmite ovako, imate po zadnjim podacima, koliko sam pročitao, oko 40 milijardi eura štednju bankama. 10% te inflacije je pojelo... Koliko? 4 milijarde kuna, ja govorim još uvijek o kunama, ali ajmo reći o eurima, znači ne znam, progutalo je 4 milijarde eura, pardon, zabunio sam. Znači 4 milijarde eura je nestalo zahvaljujući toj inflaciji, odnosno ta kupovna moć se toliko smanjila. I ljudi ne znaju, razumijete, ne znaju šta će napraviti, zato imate pritisak na rast cijena nekretnina, svi pokušavaju negdje brzo parkirati novac koji imaju, koji su uštedili radom i godinama zapravo odricanjem, da im ne propadne, ne? Jer je pritisak na rast cijena vrlo, vrlo visok. Da, vratit ćemo se na cijene. Ono što također ljude itekako zanima i što primjećujemo i što naravno ste pratili vi je to pitanje gramaže, da, odnosno ambalaža. Da. To je jedan drugi aspekt koji nam nekako svima smeta. Evo, ja nisam znala dok vi sad to niste sjeli, prije smo razgovarali da se u biti više ne proizvode čokolade od 100 grama, ne kupujem učestalo čokoladu, jednostavno pogledaš, a u biti je nema. Isto je s omekšivačima, isto je s keksima koje ste spominjali. Točno. Već godinama se ide lagano u smanjivanje gramaže, tako da vi u biti ne primijetite da to više nije jedna litra ili... neka Točno. Količina koju pamtimo iz nekih drugih dana. Ovako, taj proces smanjivanja gramaža se događa već više od 10 godina. Ja sam to počeo primjećivati negdje 2010. 11. I pazite kako je to napravljeno. Znači, vrlo onako ispod žita, ispod radara je to Iako prošlo. Iako što ljudi o tome intenzivno razgovaraju radi cijena, naravno. Jesu, ali i dalje kupuju komad proizvoda. I sad, tad je isto bilo pitanje što napraviti. Da li podizati cijene proizvoda ili ćete smanjiti gramažu? Onda se proizvodnja odlučila, ajmo rađe smanjiti gramažu, zbog toga što je to jednostavnije, zbog toga što ljudi neće puno oko toga drviti, žaliti se tako dalje, kupit će komad proizvoda, stavit će ga u košaricu i tako dalje. I to je prošlo i sad imate standard da je 80 gramska čokolada nekakav standard na koji svi pristaju. 100 grama ćete naći u nekakvim ponudama koje nisu svakodnevne. Također, isto vrijedi i za deterđent, omekšivač, ajmo to tako reći, znači koji je bio, ne znam, 750 ml, sad je 680. A što se događa kad, recimo, imate istu veličinu ambalaže kao nekoć, onda otvorite i ona naprosto nije puna? Da, to je psihologija. To je taj psihologija. Pa dobro, to je razočarenje. Je, apsolutno. Ali i dalje... Ali zašto nisu onda smanjili ambalažu? Pa, to je jako dobro pitanje. A znate zbog čega? Mislim, dali ste i odgovor. Zbog psihologije. Zato što, evo, daću vam jedan dobar primjer. Kada kupujete nekakav komad informatički... Svejedno se osjećam prevarano. gledajte, Nina. Kad imate komad nekakve informatičke opreme, kad kupujete procesor, evo, to će IT-evci znati. Znate koliko je velik procesor? Koliko on je velik? Znači, on je ovakav. I taj komad hardvera košta, ne znam, malo bolje i 500, 600, 700 eura. Kako bi se vi osjećali da ja vama u jednu malu škatolicu dam nešto što košta 700 eura? Ne bi se osjećali dobro. Zato ih oni pakiraju ovako i dobiti cijelu kutiju. To vam je psihologija. Uvijek je to tako. Ja vas kao proizvođač, kao trgovac, kao prodavač,
ja vas moram uvjeriti da je vaša odluka o kupnji fenomenalna i da nikad niste bolju odluku donijeli u svome životu. Ja ću se truditi i sa ambalažom i sa komunikacijom, naravno i sa cijenom ako ću moći, da vi kupite taj proizvod od mene. I to je zapravo moj, to su moji skillsi, to je ono nešto što ja radim. Ali tu ne smije biti nepoštene prakse. Jer ovo sve što o čemu mi pričamo, to nije nepoštena praksa. Vama je jasno naznačeno na proizvodu koliko je on težak. Vama je jasno naznačen njegov sastav. Vama je sve to piše. Međutim, kao potrošač vi teško na to pristajete, jer vas to boli. Naravno da vas boli da plaćate nešto 30% više, što ste prije samo par mjeseci plaćali, razumijete, X, a sad plaćate Y. Inflacija u Argentini je stravično visoka. Ljudi koji prate, evo, znaju. I znate što ljudi rade tamo? Znači, došli su do toga, pa me zanima, mislite li da se to može dogoditi u Europskoj uniji? Znači, odu baš toalet papir, odu i kupe recimo 10 rola ili 15 ili koliko god mogu toalet papira, znajući da će za mjesec, dva ili tri taj toalet papir biti 20-30% skuplji. To je prestrašno. Da, naravno. Do toga smo došli u Argentini preko 100%. Oni problem sa inflacijom vuku već skoro 30 godina. Kod njih je strukturalni problem. Ja ne bih ulazio sad u Argentinu. Argentina je inače bila početkom 20. stoljeća jedna od najbogatijih država na svijetu. Zato su i svi emigrirali tamo. To je država koja ima apsolutno sve resurse koje bi trebali biti ekstremno bogate. Dala sam primjer da ta inflacija može doseći razmjere i psihologiju koju još uvijek ovdje nemamo. Ja mislim da se to kod nas neće dogoditi. Mi u ostalom imamo jako negativne iskustva vezane za inflaciju. Proživjeli smo to, jel tako, više navrata. I zato su ljudi štedili u čvrstim valutama, kupovali su tada njemačku marku, onda su štedili u eurima. Zato je eurska štednja naša. Mi smo svi štedili u eurima. Malo tko je u kunama to radi, makar je kuna bila fiksirana za euro, ali vidite šta znači psihologija. Zato smo jednostavno prešli u ovaj euro. Ja ne vjerujem da će se to dogoditi u Hrvatskoj, ne vjerujem da će se to dogoditi u Europskoj uniji. Europska unija je jedna snažna zajednica ekonomski koja sad izgleda tako ranjivije nego prije. Međutim, prilagodba je ključ svega. Znači, ta mogućnost prilagodbe da se i država, ali i zajednica u kojoj živimo, brzo prilagođava novonastalim okolnostima. Ja to moram reći. Ajmo biti pošteni i reći iskreno sami sebi da nam je netko prije godinu dana rekao, kad su energenti počeli divljati, da će biti ovakva situacija, ja mislim da bi većina ljudi rekla ok. Razumijete? Ne možete reći da je ovo sad ekstremno teška situacija, kakva je ona mogla biti. Takvi ekstremni šokovi, kao što je poskupljenje energenata zbog toga što je Europska unija zapravo de facto prekinula odnose sa Rusijom kao najvećim dobavljačem prirodnog plina i jednim dijelom velikim dobavljačem nafte, taj šok je prošao relativno ok, kako je to moglo biti. Nije bilo nestašica, ali tako, nije bilo nestašica. I dalje se grijemo, i dalje imamo toplu vodu, i dalje industrija kupuje plin po relativno u redu uvjetima, tako da mi moramo jednostavno se s time pomiriti. Šta će biti u budućnosti? Kako će izgledati naša budućnost, Hrvatska? To zapravo najviše ovisi o nama, jer mi kao potrošači u Hrvatskoj stvarno možemo utjecati na to da ta inflacija ne divlja to. Imam još dva pitanja za kraj. Prvo je, što biste onima koji nas gledaju sugerirali vi, a bavite se naravno i prodajom, na što da pripaze? Upravo to, da pažljivo dakle iščitaju kad nešto kupuju. Točno. Koliko što... Točno. Uzmu si to vrijeme. Tako je. Jer čini mi se da nema drugog rješenja. Tako je, da si uzmu vrijeme, da pogledaju gdje je koji proizvod i da usporede cijene proizvoda. Neki ljudi to rade stvarno studiozno, međutim, problem je na neki način što ljudi nemaju vremena, zaposleni su, rade cijele dane i teško im je ići od dućana do dućana. I proučavati ambalažu. Da, tako, i proučavati ambalažu. To trgovci znaju, zato i neke stvari prolaze tako. Međutim, moraju se potruditi oko sebe. Ne mogu, ljudi moraju shvatiti da njihovu sudbinu drže oni sami. Ne može se nitko pobrinuti u njihovo ime. Nemojte misliti da će doći neka dobra vila koja će reći nekom trgovcu, pa znaš šta, ta praksa koju ti radiš, ona nije ok, daj malo spusti te cijene. Kad smo kod toga, bijele liste, crne liste. Da, to je, gledajte, u slobodnom tržišnom sustavu vi imate pravo apsolutno odrediti cijenu proizvoda ili usluga koju vi želite. I tržište je to koje će odreagirati i reći ok, ovaj trgovac je skup, neću ići kod njega. Ova usluga je skuplja ovdje, neću ići kod njega. I to je ok. Sasvim je legitimno, evo sad ću bubati da, ne znam, šišanje kod frizera može koštati 500 eura. Pa vjerojatno ima takvih frizera i ljudi su to spremni odvojiti. Ali nije to samo zbog kvalitete usluge, nego to je zbog različitih stvari. Zbog toga što možda žele biti ekskluzivni. Ljudi kupuju...
da vam još kažem za kraj, znači uvijek vam je taj gaus u pitanju, 20-60-20. 20% ljudi su vam early adapteri, oni će kupiti najnoviju tehnologiju, platit će najveću cijenu za nju. Koji god proizvod se pojavi, koliko god on košta, ja ga moram imati, ja ću ga kupiti. Neovisno o cijeni. 60% je taj dio tržišta koji je kao best buy tržište, koji gleda najbolji omjer cijene i kvalitete, koji se trudi pogledati tu i tamo neku akciju, a 20% ljudi je onaj dio ljudi koji, nažalost, nema dovoljno visok dohodak uopće da bi imalo bilo kakvog izbora. Tako je u svemu. Tako da uvijek morate imati to u glavi, da će 20% ljudi uvijek nešto kupiti, pa makar to bilo jako skupo. Dobro, kupuju i statusni simbol i doživlje i cijeli paket je, koji ide uz da, to. I da, nema, da nema istu stvar kao i vi. Ne? Mislim, razumijete, zašto se prodaju i skupi auti, zašto se prodaju i skupa odjeća? Pa mislim, to je sve odjeća i to su sve automobili A, B, točka. Zbog osjećaja. Znači, prodaja vam nije ništa drugo, nego prodavanje osjećaja kako ćete biti iz točke A u kojoj ste sada, taj doživljaj kako ćete doći u točku B, gdje ćete se osjećati bolje, izgledati bolje, imat ćete status, ljudi će vas gledati itd. itd. Ništa drugo, to vam je prodaja, psihologija. Gospodine Pavić, hvala na gostovanju. Hvala vama na pozivu.